Zapadnohercegovački kanton, biti načelnik općine s milijonskim kreditom i dubiozom pa postati sabornik ili biti osuđivan pa postati čelnik krim policije. Sve prolazi ako je politika iza. Krivotvorenje službenih isprava, zloupotreba položaja, bivaju zaboravljeni. Afere u nizu. Nerminka Emrić. Selo Zvirić na domak graničnog prijelaza Bijača. Nalazi se ogroman prostor od 1.500.000 kvadratnih metara na kojim su trebali niknuti hoteli sa golf terenima. No to se nije desilo. Nakon toga općinsko vijeće općine Ljubuški odlučuje da ovaj prostor pretvori u industrijsku zonu. To je odlučeno prije 4 godine, no do danas toga nema. 2006. godine općina Ljubuški ovo zemljište je dodijelila firmi Nativa u vlasništvu Milana Lučića i Austrijskog investicijskog fonda. Općina ga je prodala za 2 milijuna i 312.000, dakle za marku i po, po kvadratnom metru, iako je stvarna cijena tada bila najmanje duplo veća. Prema planovima ovdje su trebali biti prestižni hoteli i vrhunski golf tereni te različiti drugi sadržaj za odmor. Sve je bilo zamišljeno kao iz bajke, a u hercegovačkom kamenu. Nakon što godinu dana ništa nije urađeno, ugovor je raskinut, a općina je prema ugovoru bila obavezna vratiti novac Nativi. Općina Ljubuški, ja osobno, ne spori taj dug. U prvoj fazi smo spriječili pljačku državne imovine, danas štitimo općinski proračun. Koliki će se iznos duga vratiti, kako će se vratiti, to ćemo tek vidjeti. Kada Nevenko Barbarić govori o sprječavanju pljačke imovine, potrebno je kazati da je upravo on potpisao ugovor sa Nativom o prodaji zemljišta. A kada govori o zaštiti proračuna, onda se nije trebao zadužiti. Naime, krajem 2010. godine donosi se odluka o kreditnom zaduženju kod Hypo banke. Tačno onoliko koliko se dugovalo Nativi, koja je u međuvremenu postala vlasništvo Hypo Group. U obrazloženju za budžet te godine stoji. Sukladno sporazumu sa Nativom, koja je prema rješenju općinske službe izgubila pravo korištenja građevinskog zemljišta, općina Ljubuški osigurala je sredstva za otkup zemljišta na Bijači, koje je općini Ljubuški vrlo interesantno zbog izgradnje nove poslovne zone. Sredstva za ovu namjenu općine Ljubuški osigurala je kroz kreditno zaduženje u iznosu od 2 milijuna 315 hiljada konvertibilnih maraka. Međutim, načelnik općine Ljubuški tu odluku nije poštovao i novac je utrošio u druge svrhe, a danas tvrdi. Dakle, odluka o tom novcu nije bila za vraćanje ovih sredstava. Ali u banci podignut kredit za vraćanje tih sredstava? Ali ne, to se špekulira, dakle, ja nemam danas ovdje kod sebe, ali vi u svakom momentu možete dobiti odluku općinskog vijeća gdje decidno piše i obrazloženo možete dobiti stenogram zapisnica te sjednice gdje je rečeno da to ide za općinske projekte. Prema našim informacijama vi ste zadužili općinu, podigli ste kredit da taj novac vratite. Dakle, postoje odluke općinskog vijeća, zašto je bilo to zaduženje. Dakle, ono je bilo za općinske projekte. A nije bilo za vraćanje duga? Postoje odluka općinskog vijeća koja je dostupna, jasna, postoje svjedoci, postoje vijećnici. Potražili smo i općinske vijećnike. Evo što kaže jedan od njih. Općinsko vijeće je donijelo odluku da se namjenski digne 2 milijuna 312 tisuća. Znači samo za isplatu Native. To načelnik nikad nije proveo. Ja sam postavljao pitanje na općinskom vijeću neke moje oporbene kolege. Mi nemamo saznanja da li je novac 100% potrošen, ali vjerojatno je. Znači uvijek, koliko je već 5 godina. Ali nije, mi samo znamo da nije isplaćeno Nativi, znači nije namjenski potrošen. Kako je načelnik reagovao kada ste mu postavili ta pitanja? Pazite, mi kao vijeci znači moramo postavljati sva pitanja normalno. Načelnik u biti uvijek nešto odgovara okolo, znači nikad nam direktno nije odgovorio. Nepoštivanjem sporazuma već 4 godine rastu zatezne kamate. Koliko se ja razumijem, znači inače nekoj sudskoj presudi, zatezna kamata je 12%, znači to već traje nekoliko godina. Neslužbeno ja ovako pročitam na portalima da je to vjerojatno više od 3 miliona već. I što je problem, to će znači općina, znači naš, svi mi građani općine Ljubuški ćemo to na kraju vratiti. Je li istina da skamate 12%? Dakle, taj dio koji općina Ljubuški ne prihvaća i dok ja sam načelnik nikad i neće prihvati, neće platiti 1 marku. Opštinski sud Ljubuški, sutkinja Katica Artuković je donijela rješenje o ovrsi računa, prisilno ostvarenje tražbina. Barbarić kaže da kamate neće platiti, neće jedino ako na to pristanu vjerovnici Native jer je zakon jasan. Općina Ljubuški se zadužila više nego to zakon o dugu i garancijama Federacije BH dozvoljava, na što upozoravaju i federalni revizori u svom izvještaju. Provedenom revizijom konstatirali smo kako općina u cilju istinitog i točnog iskazivanja obaveza i realnog planiranja njihovog izmirenja
nije proračunom planirala sredstva za potencijalne obaveze koje mogu proisteći iz sudskih sporova, niti je u svom knjigovodstvu evidentirala iste. Šta je sa drugim dugovanjima javnim preduzećima? Opštinski proračun ne duguje niti jednom poduzeću, niti jedne marke. Osim duga na Tivi i Kerametalu, što su revizori zabilježili, općina duguje komunalnom preduzeću Ljubuški 171.000 maraka kao povrat poreza, tvrde vijećnici. Duguje se i općini Vrgorac za isporučenu vodu Ljubuškim selima, a ugovor o isporuci vode su potpisali upravo načelnik Barbarić i gradonačelnik Vrgorca Borislav Matković. Da postoji taj dug, načelnik negira. Općini Vrgorac dugujete za vodu? Ne. Općin Vrgorac u Republici Hrvatskoj? Ne. Dugujete za vodu? To što je neko dug treba dokazati. Znate. Imali smo problem sa plaćanjem vode, međutim opet tu vodu je trebalo plaćati bivša firma koja je upravljena tim, općina Ljubuški, dakle ne duguje niti jedne marke. Dug je prikazan kao tražbina vjerovnika komunalnog preduzeća Vrgorac u visini blizu 470.000 maraka, što pokazuju ovi dokumenti. Barbarić ipak kaže da mirno spava. Da mirno spava poručila je i glavna tužiteljica Zapadnohercegovačkog kantona Vesna Čavar, koju smo tražili da stane pred kamere, što je ponovo odbila. Putem glasnogovornika poručila nam je da u slučaju Native nema nezakonitosti. Tri istrage su vođene i u sve tri istrage je utvrđeno detaljnom analizom, odnosno detaljnim vođenjem istrage, utvrđeno da nema elemenata kaznenog djela. Iz Ureda disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine dobili smo informaciju da je ured registrovao jednu pritužbu u 2015. godini protiv tužiteljice Vesne Čavar, koja će biti predmet provjere u skladu sa Zakonom o Visokom sudskom tužilačkom vijeću BiH. Uglavnom sve, od istražitelja preko vlasti do pravosuđa, očito ima svoju vezu u Ljubuškom, pa smo načelnika Barbarića pitali o još jednom načelniku, onom policijskom, Miroslavu Galiću, i o kriminalu koji muči MUP Zapadnohercegovačkog kantona, smješten također u Ljubuškom, samo 200 metara dalje od zgrade općine. Gledajte, ja uistinu ne znam te podatke, iskreno vam kažem. Čovjek... Ne znate da je načelnik krim policije osuđivan? Ne. Uvjetno zatvorom? Ne. Ja čovjeka znam još dok je bio načelnik policijske uprave u Posušju. Za to što vi sad govorite jednostavno ne znam. U maloj sredini sve se zna, pa i to da je Galić u vrijeme upravljanja policijom u Posušju, gdje je bio policijski načelnik, činio kaznena djela. Ovo je presuda Općinskog suda Široki Brijeg. Prvo optužen je Miroslav Galić. Krivi su prvooptuženi Miroslav Galić za kazneno djelo krivotvorenja službene isprave te za produljeno kazneno djelo, zloupotrebe položaja ili ovlasti. Sud mu izriče jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 1 godinu i 3 mjeseca. Prvooptuženi Miroslav Galić je naređivao podređenim da izdaju protupravne osobne iskaznice drugim državljanima, zatim da vrše registraciju vozila bez carinjenja i plaćanja poreza, zatim da vrše naplatu u gotovini sredstava za cestarinu, vodoprivredu i doprinose. Naređivao je svojim službenicima da odobravaju produženi boravak u BH stranim državljanima, što su ovi koristili za uvoz robe u BH bez plaćanja carine i poreza. Tako su pronevjereni milijonski iznosi. Sve to stoji u presudi, no ipak sud je odlučio da i kaznu zatvora od 1,5 godinu Galiću preinači uvjetnu kaznu na 3 godine. Kaznu je izrekao Općinski sud u Širokom Brijegu 2006. godine, no nezakonite radnje su otkrivene još 2002. godine unutarnjom kontrolom i tadašnji ministar MUP-a Zoran Vukšić odmah je zbog toga udaljio Galića s posla. Ja tvrdim, uvijek kažem, nisam ja to uradio, on je radio to sam. Zašto? Koga je, je li ga neko natjerao? Je li on morao nekog slušati? Je li on to radio samoinicijativno? Ja to stvarno ne znam. Složili ste se da se takva osoba udalji iz posla? Složio se, znači da onaj ko radio takve postupke se udalji iz posla. Međutim, to nije trajalo ni 4 mjeseca. Odlaskom Vukšića, a dolaskom novog ministra Ivana Paponje, Galić se vraća u policiju i to ga unapređuju na mjesto načelnika policijske uprave Posušje. Galić je nastavio činiti kaznena djela i 2006. godine uslijedila je presuda suda. No ni to nije spriječilo političke moćnike da ga kao osuđenog policijskog službenika udalje s posla, već čine presedan i Galića imenuju čak i na bolju poziciju prvog čovjeka krim policije kantonalnog MUP-a. Zato smo ponovo pred Ministarstvom unutrašnjih poslova, kao i prilikom prvog dolaska, dočekala nas je tišina, koja potpuno odgovara ovom plakatu na zgradi MUP-a.
Policajci pristojni i dobronamjerni, čak radosni što nas vide, a veliki ne žele da nas prime. Glasnogovornik MUP-a Damir Čutura nam je neprimjereno pokazao izlaz na vrata, rekavši da Miroslav Galić, načelnik krim policije, ne želi stati pred naše kamere. Nakon nekog vremena rečeno nam je da će nas primiti dugogodišnji pravnik Željko Jukić, alfa i omega prava, koji je preživio sve ministre ovog kantona. Nikakva snimanja ne želim, sve što vas interesira, sve ću reći, sve što tražite, sve ću vam dati, samo molim vas, nemojte. Pa zašto? Pa ništa meni ne znači, ja sam televizijski novinar. Ma ne bi, nisam ja faca koja želim snimanje i to. Bez obzira na insistiranje, Jukić je odbio da javno govori pred kamerom. Tako je izbjegao odgovoriti koji referent je u ovom sektoru uzmao novac od osoba koji su tražile dozvole za nošenje oružja, te koliko je istine u tome kako je upravo ljubuški načelnik dobio dozvolu bez provedene bilo kakve procedure. Jukić nije želio govoriti u kameru, pa nije ni demantovao da je upravo on po nalogu bivšeg ministra Ivice Gašpara izradio rješenje o zapošljavanju Miroslava Galića. Tražili smo dokumentaciju i pojašnjenje konkursne procedure na osnovu koje je Galić primljen. Trudili su se, ali nisu našli. Postavlja se pitanje koji čin ima Miroslav Galić i kako ga je dobio, jer da bi policijski službenik bio načelnik sektora mora imati odgovarajući čin. Uz to, Miroslav Galić nema visoku stručnu spremu. Za načelnika sektora ga je imenovao Milenko Madunović, za kojeg također tvrde da je nezakonito postavljen u vrh policije u zapadno-hercegovačkom kantonu. A ime pravnika Željka Jukića smo našli i u dokumentima presude, i to kao svjedoka odbrane tokom suđenja Galiću. Da je svega ovdje bilo i da će priča još biti, potvrđuje i ljubuški načelnik. Dakle, ja sam jedan od svjedoka gdje se unutar policije bavilo i prostitucijom i krađom mavuta, švercom cigareta i svim, čak i droge, i svim onim nedozvoljenim stvarima, i nadam se da je to prošla vremena. Vjerujem. Uvjeren sam da su to prošla vremena. Nažalost, neće biti prošla vremena sve dok su sudionici tog vremena i danas na pozicijama. I u policiji, ali i u politici.